Dame i gospodo, Glas Slavonije danas je objavio izjavu aktualnog državnog tajnika u Ministarstvu poljoprivrede, Mladena Pavića, da sam mu ja 2011. godine nudila mito kako bih izgradila trgovački centar Kaufland u Vukovaru. Dakle, čista izmišljotina i laž. U ponedjeljak ću podnijeti kaznenu prijavu protiv državnog tajnika Mladena Pavića zbog klevete, ali i protiv Andreja Plenkovića i nečaka Vladimira Šeksa, izvjesnog Bojana Divjaka, koji je direktor Glasa Slavonije i Novog lista. Kako se Plenković nalazi u stanju nesnošljivog psihološkog pritiska i paničnog straha zbog istrage europskog tužiteljstva i Laure Kovesi, započeo je s ovim apsurdno lažljivim ludilom i pokušajima javnog difamiranja mene i moje stranke Odlučnost i pravednost. Mi kao OIP prepoznati smo kod hrvatskih građana kao odlučna i beskompromisna politička stranka koja namjerava u Hrvatskoj uspostaviti funkcionalnu vladavinu prava i odlučno se obračunati s korupcijom koja je prešla sve razumne granice. Cilj mene i OIP-a jest da se u Hrvatskoj počnu primjenjivati zakoni na način kao što to vidimo u slučaju Laure Kovesi i kako zakone primjenjuje europsko tužiteljstvo. Jer kao što smo vidjeli na uhićenju bivšeg ministra gospodarstva Hrvoja Vojkovića, tužiteljstvo je dužno čuvati javnu imovinu te postupati neovisno o društvenom statusu ili bilo kojem drugom kriteriju, već isključivo na temelju činjenica. Zamislimo si dakle kako bi Hrvatska izgledala i koliko bi veći bio standard života u Hrvatskoj kada bi DORH djelovao po zakonu. A upravo zbog mog zalaganja za doslovnu primjenu zakona, Plenković i njegova korumpirana skupina pokušavaju me uvaljati u blato, poručujući hrvatskim građanima, svi su oni isti. Još prije 2 godine sam najavila da ću biti izložena cenzuri, blaćenju, a vjerojatno i fizičkim prijetnjama zbog mojega zalaganja za poštivanje zakona. Jer Hrvatska je na prekretnici. Ili ćemo uspostaviti vladavinu prava i jednakost pred zakonom i zaustaviti razaranje Hrvatske, što automatski znači odgovornost zbog koruptnih radnji Plenkovića i njegovih pomagača Šeksa, Bojana Divjaka i tog Mladena Pavića, ili će se ta gospoda spletkama, lažima i daljnom blokadom pravnog poretka zadržati na upravljačkim pozicijama, a što će rezultirati daljnim osiromašivanjem hrvatskih građana, raspadom zdravstvenog sustava i daljnim raseljavanjem. Plenkovićeva vlast temelji se na dubioznim i beskarakternim osobama kao što je taj Mladen Pavić. A o kakvoj osobi je riječ, govore sljedeći podaci. Najbliži suradnik bivšeg korumpiranog ministra Čobankovića. Sanaderov čovjek za kampanje 2004. i 2005. godine. Glasnogovornik vlade i HDZ-a, znači izvršitelj korumpiranih struktura. U kojoj mjeri je osobno korumpiran, to treba utvrditi. I zato Plenkoviću trebaju Mladeni Pavići ili Ivani Turudići kao glavni državni odvjetnici kako bi zaštitili njegovu korupciju. Iako su svjesni da je to izravno razaranje Hrvatske države. A jučerašnji događaj, gdje se novo izabranom glavnom državnom odvjetniku Turudiću ljudi na cesti rugaju i ismijavaju ga, dokazuje do koje mjere vladajući moćnici razaraju pravni poredak Hrvatske države. Pred i nad kim će, molim vas, taj Ivan Turudić imati autoritet i vjerodostojnost? A taj Mladen Pavić, očito prisiljen i po zadatku, samog je sebe optužio. Jer kada bi ta izmišljotina bila točna, onda bi on kao državni dužnosnik tada 2011. godine bio dužan kazneno me prijaviti. Dakle, samo na njegovu izjavu bi DORH trebao reagirati jer je počinio kazneno djelo neprijavljivanja. I hrvatska javnost mora znati o kakvoj korumpiranoj hobotnici je riječ. Zato treba naglasiti sljedeće činjenice. Glasom Slavonije, koji je objavio tu grotesknu laž, vlasnički upravlja ili je upravljao, a možda su sada sakrili te tragove, odvjetnički partner ministra gospodarstva Damira Habjana, izvjesni Oleg Uskoković. Direktor Glasa Slavonije i Novog lista je nečak Vladimira Šeksa, Bojan Divjak. Dakle, državni tajnik laže, i tu laž objavljuje nečak glavnog savjetnika Andreja Plenkovića, dakle nečak Vladimira Šeksa, direktor Glasa Slavonije Bojan Divjak. A podsjećam da mi je Vladimir Šeks u prosincu prošle godine prijeteći rekao kako je on noge ušutkao i ubio, pa će i mene ušutkat.
Dakle, Šeks izvršava svoju prijetnju tako što njegov nećak objavljuje groteskne laži o meni. Ovo se zove močvara u koju su vladajući moćnici doveli Hrvatsku. Ovo je dokaz da su mediji pod izravnom kontrolom korumpiranih struktura te da su u potpunosti napustili profesionalne i etičke kriterije u svojemu djelovanju. Koncept je vrlo jednostavan. Objavite čistu laž i onda se ta laž počne vrtiti u korumpiranim medijima tako da se stekne dojam po onoj narodskoj gdje ima dima, ima i vatre i jednostavno će se govoriti i ona je upetljana u nešto. Postavljam pitanje, hoće li mediji objaviti ako ja izjavim da su mi ljudi iz policije javili kako je Plenkovićevo osiguranje vidjelo da Vujnovac Plenkoviću predaje kufere novaca? Iako znam da Plenković koruptno jest uvezan s Vujnovcem, za ovu tezu koju sam iznijela nemam dokaze i nijedan medij to ne bi objavio. Dame i gospodo, svjedočimo terminalnoj fazi korupcionaškog ludila vladajućih struktura u Hrvatskoj. Ni HDZ-u, ni SDP-u, ni lažnoj oporbi ne preostaje ništa drugo nego lažima pokušati zaustaviti mene i OIB da zajedno s hrvatskim građanima na temelju istine zaustavimo mi razgradnju hrvatske države te uspostavimo vladavinu prava i jednakost pred zakonom. Plenkoviću i njegovim sljedbenicima neprijatelj je Laura Kovesi i Karolina Vidović Krišto jer dovodimo u pitanje sveopću korupciju i zlostavljanje hrvatskih građana. Jer kao što znamo, tama se itekako boji svjetla. Svjesna sam da ću biti izložena i daljnim lažima, klevetama i izmišljotinama. Ali poručujem im da je naziv moje stranke, odlučnost i pravednost, ujedno i naš program. I neka budu svjesni da oni ne mogu biti toliko uporni u korupciji i manipulaciji koliko ćemo mi biti uporni i odlučni u uspostavi pravednosti, jednakosti i blagostanja u Hrvatskoj državi. Hvala vam lijepa.